Ovi vrtićanci Sunje ne mogu sakriti uzbuđenje zbog novog namještaja koji je njihov boravak u dječjem vrtiću Bambi učinio sigurnijim i zabavnijim. Najviše što volim od ovog namještaja su stolovi. Sviđa mi se i stolice. Jeste uzbuđeni zbog novih igračaka i novog namještaja u vrtiću? Da. Da. Što vam se najviše sviđa? To. Šta se tu radi? Prodaje se voće. Šta ti se najviše sviđa na stolovima? Lepljenje i crtanje. Zamijenivši stari i dotrajali, novi je namještaj u potpunosti prilagođen vrtićkoj dobi i svakako ovim mališanima olakšava prijelazno razdoblje iz improviziranog vrtića u novo obnovljeni. Mi se evo trenutno nalazimo u osnovnoj školi Sunja iz razloga što adaptiramo, znači, unutarnji i vanjski dio našeg vrtića. Vrtić je izuzetno dotrajao i potrebno ga je adaptirati od zidova i samih podova, tako da smo se morali na neko vrijeme izmjestiti ovdje. I zato donacija udruge RTL Pomaže djeci i novog korporativnog partnera Adria Medije Zagreb, čija je suradnja rezultirala nabavkom novog namještaja, nije mogla stići u boljem trenutku. Ispred Adria Medije Zagreb mogu reći u ime svih da nam je iznimno drago što smo sklopili partnerstvo sa humanitarnom udrugom RTL Pomaže djeci. Vjerujem da će to imati i odgojnu komponentu na način da ćemo im osigurati jedno prikladno i poticajno okruženje za njihov daljnji rast i razvoj učenja. Djeca su bez sumnje zahvalna, no najveća nagrada donatorima jest da ona s lakoćom i velikom radošću obavljaju sve svoje zadatke. Ja bih se ovom prilikom zahvalila izuzetno udruzi RTL Pomaže djeci i Adria Mediji na vrijednoj donaciji koju smo dobili. Ova donacija za nas čini veću razinu higijenskog nivoa u samom vrtiću. Ljepši i estetski te privlačni prostor, kako za djelatnike, tako i za djecu i naše korisnike vrtića. Napredak u društvu možemo ostvariti samo zajedničkim snagama, tvrde u Adria Mediji Zagreb, medijskoj kući kojoj je društveno odgovorno poslovanje izuzetno važno. Adria Medija Zagreb čini to, mogu s ponosom reći, dugi niz godina. Provodeći ovakve projekte, inicijative i sudjelujući na ovoj hvale vrijednoj inicijativi, možemo reći da društveno odgovorno poslovanje je utkano u DNA naše medijske kuće i ishodište naše poslovne strategije. Pomažući drugima, osjećajmo se sretno i ispunjeno. Zahvaljujući vrijednoj donaciji u dječjem vrtiću Bambi, napravljen je ogroman korak prema bezbrižnom odrastanju ovih mališana. Sretno djeci u dječjem vrtiću Bambi u Sunji. Evo, jako sam sretna i zadovoljna što ova ploča može doći na ovo mjesto.